Poštovani kolega Pupovac, doista jako je zanimljivo ovaj vaš teatralan nastup, posebno kada govorite o žrtvama. Sve žrtve koje ste spomenuli su žrtve, ali neke imaju pravosudni epilog, poput Dubravke Jagodić, slučaja Lore, a mnoge žrtve nemaju pravosudni epilog. I o tome je ovdje riječ. Da ovdje žrtve o kojima je riječ u ovom zakonu imaju pravosudni epilog, onda ovaj zakon ne bi ni trebao. Onda bi postao institut naknade štete. Ali ga nema. I doista čudim se vašem ovom nastupu, a još se više čudim koliko je vama potrebno svjedoka za utvrđivanje nekog zločina. 2. A šta ako ima samo 1? A šta ako nema više ni 1? Jer su svi poumrli ili su pobjegli? Što u tom slučaju? Što ćemo onda, gospodine Pupovac? Odgovor na repliku, Milorad Pupovac. Poštovane kolegice, ja za vaš istup ne mogu reći da je teatralan. Ali ne mogu reći ni da je pošten. Kad ste već spomenuli osobu imenom i prezimenom, onda ste trebali ispomenuti druge činjenice u vezi sa tom presudom i praksom suđenja. Ali niste. Da, vama nije ništa kada se otvori rasprava. I naravno da ona nije predmet zakona. Ali ste spominjali aboliciju, a niste spomenuli da je abolicija primijenjena na te ljude koji su silovali osobu koju ste spomenuli. A što se tiče svjedoka, što se mog moralnog osjećaja tiče, gospođo Škare Ožbolt, ne treba nijedan svjedok. Nijedan. Dovoljan mi je moj moralni osjećaj. A za ovim stvarima koje su se događale, koje vi nazivate teatralnim u mojem govoru, kao što ćete vjerojatno i ovu repliku nazvati teatralnom, o ovim stvarima bih ja naravno mogao svjedočiti jednako tako kao i vi. Ne samo na osnovi moralnog osjećaja, s kojim nisam pravio kompromis. Za vas nisam siguran.